Svečano potpisivanje sporazuma o prijateljstvu i suradnji između čelnika dvaju gradova samo je nadogradnja i proširenje dosadašnje, već postojeće suradnje između Mostara i Osijeka, odnosno njihovih institucija, ustanova ili udruga. Povod današnjeg sastanka je potpisivanje sporazuma o suradnji i bratimljenju dva grada koje imaju jednu veliku sličnost, jedno veliko prijateljstvo već od ranije. Evo sad u kratkom razgovoru sa županom i sa gradonačelnikom Osijeka smo ponovo osvijestili tu našu bliskost, tu našu povezanost i kroz povijest i kroz nekakva događanja u bliskoj povijesti i kroz današnja događanja i suradnju koju imamo. Nama je izuzetno drago da je 15. grad prijatelj grada Osijeka upravo grad Mostar. I u razgovoru, a i znamo da nas puno stvari povezuje, da puno stvari čini sličnima Osijek i Mostar, osim veličine grada, broja stanovnika, tu je svakako da su oba grada na rijekama, Mostar na Neretvi, Osijek na Dravi, jedan i drugi grad su i gospodarsko i kulturno i zdravstveno sjedište svojih regija i kao što je gradonačelnik rekao, nije zanemarivo da velik broj Osjećana vuče korijene upravo sa ovih područja. Svečanom potpisivanju sporazuma nazočili su župan Osječko-baranjske županije Ivan Anušić i njegov zamjenik Mato Lukić, te glavna savjetnica grada Mostara Radmila Komadina, kao i mostarski vijećnici. Puno je poveznica između Mostara i grada Osijeka, kao što su rekli moji prethodnici. Puno je poveznica i Osječko-baranjske županije i Mostara kao tako i ovog područja Hercegovine, Bosne i Hercegovine, a najbitnija, najveća poveznica je to da smo Hrvati i da smo Hrvati i da se trebamo kao takav narod držati zajedno, da moramo pomagati prvenstveno Hrvatima Bosne i Hercegovine u njihovim nastojanjima, prvenstveno političkima, i tu smo upravo da bi pomogli u tom smjeru, tu smo da bi pomogli naravno i u našim iskustvima, savjetima, naravno i mi prihvatili i savjete i iskustva od strane gradonačelnika grada Mostara i na kraju krajeva i gradskog vijeća grada Mostara, i tu će se jako, jako puno još tema u budućnosti otvoriti. Sporazumom o povezivanju Osijeka i Mostara želi se unaprijediti prijateljske odnose, posebno na području gospodarstva, kulture, turizma, obrazovanja i sporta. Sveučilište u gradu Mostaru i sveučilište u Osijeku usko surađuju. Na temi zdravstva smo jako blisko surađujemo. Kako reče gradonačelnik Osijeka, puno stanovnika grada Osijeka je upravo porijeklom sa ovih prostora, tako da veselim se budućoj suradnji grada Mostara i grada Osijeka i naravno suradnji grada Mostara i županije. Tako da jedno veliko zadovoljstvo s moje strane da smo uspjeli ovo potpisati. Zahvalio bi se i vijećnicima koji su podržali ovu inicijativu. Osijek u zadnje vrijeme zajedno sa županijom bilježi pozitivne i gospodarske i demografske trendove. Unatrag 10 godina prvi put imamo veći broj useljenih nego iseljenih, raste i prosječna plaća, veći broj zaposlenih, što se vidi i po prihodima od poreza u gradskom proračunu, imamo veći broj turističkih noćenja, tako da vjerujem da neka iskustva koja ima i Mostara, vidjeli smo evo i jučer i danas u Mostaru da se radi infrastrukturni projekti, da napreduju, na čemu čestitam gradonačelniku, mislim i kroz iskustva i kroz suradnju i sveučilišta, jer smo i Mostar i Osijek jaki sveučilišni centri i na području zdravstva, mislim da imamo jako puno tema gdje tu suradnju možemo i proširiti i poboljšati. Prvu zajedničku aktivnost predstavnici dvaju prijateljskih gradova imali su već na sam dan potpisivanja sporazuma, kada su sudjelovali na međunarodnoj stručnoj konferenciji iz turizma i zaštite okoliša pod nazivom Mostar – neotkriveni turistički potencijali.